nedelje na ovome mjestu svetom gdje se evanđelje propovijeda vjekovima i koje nam svjedoči da je evanđelje, da je život u Hristu, da je crkva Božja u temeljima našega grada. Čuli smo riječ Božju na ovome svetome mjestu, na ovome novome Jerusalimu. A novi Jerusalim, braćo i sestre, je svugdje tamo gdje se služi ova božanstvena služba, je u svetoj službi Božoj, svetoj liturgiji, doživljavamo, proživljavamo i učestvujemo u svemu onome što je Gospod učinio radi nas i radi našeg spasenja. Danas i mi kroz ovu svetu službu postajemo učesnici ovog velikog i spasonosnog događaja koji slavimo. I mi poput djece Jerusalimske i naroda koji se sabrao oko Hrista, dočekujući ga na ulazu grada Jerusalima, govorimo one riječi koje čusmo u svetom evanđelju od sana sinu Davidovu, blagosloven koji dolazi u ime Gospodnje. Čuli smo da Gospod najavljuje svoje stradanje, da mu Marija izliva miru na noge kao znak blagodarnosti i ljubavi za ljubav prema njenome bratu, ali nam tim činom, kao što Gospod kaže, najavljuje stradanje njegovo za život svijeta i za spasenje, a onda uzlazi u grad Jerusalim da postrada, ali se događa nešto neobično, nešto što se nije dešavalo u životu Hristovom do ovog momenta. Vi znate da je Gospod naš, kada je God činio čuda, kada je činio dobro narodu, kada je učio narod, nije tražio slavu od naroda, sklanjao se, pokazivao smirenje, pokazivao skromnost. Ali ovaj događaj je malo drugačiji po tome što Gospod prihvata da kao car uđe u grad Jerusalim. Ovaj njegov ulazak, usjedanje na magare i ove riječi koje mu narod izvikuje Osana, te riječi znače spasi, pomozi, ti koji jedini možeš to, dakle riječi koje su upućene samome Bogu. U tom događaju, u tim radnjama koje su se dogodile, sve se dešava onako kako je pripadalo carevima, kako je pripadalo moćnim vladarima, a Gospod naš se ne slanja od toga u ovom momentu. Ne govori narodu, nemojte to govoriti, nije sad vrijeme za to, nego smireno čuteći ulazi u Jerusalim jašući na magare. To je naravno prorečeno prije ovoga događaja. Čuli smo to u evanđelju, kako je evanđelj spominje riječi proroka Zakarije. Ali Gospod time što prihvata da se na njemu ispuni to što carevima i kraljevima priliči u ovome momentu, nama govori jedno, da je Gospod u ovom momentu ovdje na zemlji prije svog stradanja, barem nakratko, barem na nekoliko sati, barem nekoliko momenata od ljudi bio prizvan za cara. To da je on car, da je on moćni od svih careva, da je car na carevima, on je
to pokazao dan prije ovoga događaja koji slavimo Vaskrsuši Lazara iz mrtvih, najavivši time i svoje vaskrsenje, najavivši time i opšte vaskrsenje, ali u ovom momentu je pokazao da su ga ljudi na zemlji, makar malobrojni, makar jedna mala skupina ljudi u jednom mjestu koje je malo u odnosu na cijeli svijet priznali za cara, i da će se to pokazati u punoći nedjelju dana nakon njegovog ulaska u Jerusalim. Kada god praznujemo ovaj praznik, braćo i sestre i djeco, a mi djeco pogotovo, jer su se djeca jerusalimska radovala ovome događaju, poput vas ovdje, zlatičke i podgoričke djece, i ona su u svojim rukama držala palmove, grančice i cvijeće i pozdravljale onoga cara slave koji dolazi skromno i smireno. Ali kada god slavimo ovaj praznik, mi provjeravamo svoju vjernost Kristu. Da li smo poput tih ljudi i te djece koja su govorila Kristu od sana blagosloven koji dolazi u ime Gospodnje. I ovaj nas praznik i ovaj događaj naše vjere u tome utvrđuje i postiče nas da u danima koji sada slijede nakon ovog praznika i mi budemo poput onih malobrojnih ljudi koji će biti sa Kristom, koji će biti i kad mu budu sudili i kad ga budu rasmijali na krst i kada ga budu skidali sa krsta i kada ga budu polagali u grob, znajući, vjerujući crkvi Božoj, onom vjekovnom iskustvu koje svjedoče i ovih temelji na kojima smo sabrani, da je Hristos car nad carevima i da je svojim vaskrsenjem i svojom ljubavlju i svojim smirenjem pobjedio sva carstva i sve careve ovoga svijeta koji su silom i moći i samoljubljem i vlastoljubljem vladali i pokušavali da vladaju i pokušavali da svoje carstvo zadrže da bude vječno. Ali nema vječnog cara i vječnog carstva osim onoga koje ga danas slavimo, kojega treba da slavimo svakoga dana svoga života, jer je on smisao, život i spasenje naše. Amin.